Slušajte Isusa i vršite ono što je ovom on kaže. Što god vam rekne, učinite. Kako bi primili Duha Svetog. Hvala ti Isuse što si ti uvijek s nama. Što nas ispunjaš svojim mirom, svojom ljubavlju. Hvala ti što si došao Isuse k nama. Utjelovio se. Hvala ti što si ti Emanuel, Bog s nama, za nas, uvijek s nama. Hvala ti za tvoj narod, za tvoju crkvu. O, Gospodine, obrati nas sve, rastopi ona srca koja su tvrda. Daj Isuse da budemo kao ti. Krotka i ponizna srca. Molimo te za sve one koji te nisu upoznali. Izli na njih svoga svetoga duha. Ovo, Isuse, tvoj narod, to je tvoja crkva. Položi svoje ruke na njih. Kad je važno predati se potpuno Isusu Kristu, kad se nalazimo u šutnji, u blizini, u prisutnosti onoga koji nas ljubi, ta ljubav koja nas okružuje, Božja ljubav. Hvala ti Isuse za tvoje neizmjerno dobročinstvo, za tvoje milosrđe. Neka odstupi, braći i sestre, u Isusovo ime, svako zlo od vas. Isuse, spasitelju svijeta, spasi nas, ponovite. Jer piše u Svetom pismu, tko god zazove ime Gospodnje, on će biti spašen. Zato molimo, Isuse, spasitelju svijeta, spasi nas. Isuse, spasitelju svijeta, spasi nas. A Sin čovječi je došao potražiti i spasiti one koji su izgubljeni. I zato molimo, Isuse, spasitelju svijeta, spasi nas. Ostavio u spomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje,
da vazda osjećam u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Evo sada slivi blagoslov sa presvetim sakramentom za vrijeme blagoslova. Gledajte samo Isusa i tražite sve od Njega. Predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uzdesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Thank you.